gdje je posao prvo pogoditi na hrvatskoj reprezentaciji? Pa sigurno da jeste, uvijek je lijepo pogoditi. Pogotovo za reprezentaciju. Važna je pobjeda, teška utakmica kako se pretpostavljao prije samog početka. Pa jeste, rekli smo da će biti teška utakmica, tako je bilo. Mučili se jesmo, ali sad to nije bitno. Pa dobro, vidimo i u drugim grupama da ima dosta iznenađenja, dosta, da kažemo, manje reprezentacija koje prave dobre rezultate, tako je u našoj grupi bilo. Međutim, sad puno nema vremena da se nešto previše računa, mi moramo ići na kipa da pobjedimo. Pa ne znam, vidjet ćemo, to ćemo analizirati sljedeći dan, dva, moramo se prvo odmoriti, ali mislim da mi možemo pobijediti ekipu. Pa dobro, sigurno da smo imali više prostora s jednim igračem koji svojom visinom može da prenese lopte. Kažem, generalno mislim da smo se mučili, ali na kraju, eto, hvala Bog da smo bili.